Hrvatski radio, 3. program. Poezija naglas. Životinje Ane Horvat. Uvodna bilješka Maja Đerek-Lovreković. Ljubav prema životinjama, tim nevinim iskrama života, uvijenim u toplo krzno ili šuškavo perje, blistavu kožu i dragocjene oklope, te providna, gotovo astralna krilca, našla je u poeziji Ane Horvat svoj iskreni i duboki glas, svjež i nadahnut. Veliko, koje se uvijek otkriva u malom, baš kao vječnost u ugrušku zvijezdanog trenutka, u pjesmama Ane Horvat izgovara nježnost prema tihim životinskim sudbinama, glasno se klanjajući pred njihovom bezazlenošću i ljepotom, te univerzalnošću nemuštog i jasnog jezika privrženosti i zahvalnosti čovjeku. Taj zvuk raznježene duše, koja pruža ruku bićima, čiji mjauk, cvrkut, lavež, jeca ili šapat mogu čuti samo oni koji i inače čuju i primaju najsuptilnije treptaje stvarnosti, kao i govor tišine, a to su naravno djeca, senzibilci svih vrsta, osjećajna srca, mudraci i pjesnici. Taj mirni i zadivljeni ton razumijevanja nerijetko biva narušen žalovanjem pjesnikinje nad tvrdim snom i grubošću onih koji ne vide ljepotu mrtve mačke, metaforu svačijeg bola u gradskom smeću, ili ne mogu, ili ne znaju, ili ne žele zamijetiti suzne dragulje u očima napuštenog psa, tako nalik četvoronožnom srcu koje luta među hladnim zidovima. Ana Horvat upozorava blago, ali odlučno upirući svojim poetskim prstom na svijet unutar ljudskog svijeta, prostore nezaštićenih bića, čiji pogledi zastrašeno kao i naši pretražuju svemirske daljine, svedene na duljinu jednog lanca ili uzice, te svijet iza ograde u kom se opasno vrte žrvnjevi jurećih kotača i korača previše nogu spremnih na udarac bijesa ili obijesti, dok istodobno samo jedna zdjelica s hranom i vodom, te zaštitnički dodir velike ruke, ispisuju uvijek istu poruku ljubavi i brige gospodara. Nitko kao pjesnik koji vidi skriveno, a često umornom oku i nevidljivo, ne može iskazati čežnju za životom napuštenih mačića koji cvile uz tijelo otrovane mačke, ili gotovo neiskazivu nježnost malog životinskog prijatelja koji liže suzu po suzu da bi izbrisao bol s tužnog čovjekovog lica. Pjesnikinja pita sve nas, koje bi ljudsko biće sve tako bezrezervno razumjelo i bez riječi ponovno slijedilo tuđe srce, na takav dirljiv način svojom pažnjom i umiljatom toplinom. Zahvalnost je tema kojoj se Ana Horvat stalno vraća, nukajući nas da shvatimo kako je ono mahanje repom, umiljavanje, predanje sretnih niti u krilu, povjerljivo trljanje njuškama i šapama, živa zahvalnost koja nas pohodi u liku životinja i podsjeća koliko smo sami neumoljivo nezahvalni za sunčani dan, voljeno biće, komad kruha i čašu vina, sretnu misao ili emociju, dosegnuto znanje i doživljenu ljepotu, požnjeveno iskustvo i naslućenu spoznaju, te svaki svjetlosni trenutak na životnoj ogrlici nanizanoj uz nebo, čije je jedno od dragocjenih zrnaca i vjernost bliske nam i predane životinje. Poanta koja se provlači poput zvuka iste glazbene fraze kroz svaku ovu pjesmu ponavlja skrivenu misao koja zrači od prvog do posljednjeg stiha. Pomisao o tome da kad bi ljudi odgovarali jedni drugima na pažnju i dobrotu istom nevinošću i jednostavnom toplinom kojom to čine pripitomljene ptice nebeske i bliska nam i zaigrana stvorenja životinskog svijeta, ljubav bi bila mnogo bliže rajskoj ideji o dostojanstvenom načinu ljudskog života, a svijet puno radosnije i mirnije mjesto. Znajući to, na toplinu i blizinu darovanu joj neizgovorivim riječima i prisustvom živih pernatih i krznenih srca, Ana Horvat, pjesnikinja, odgovorila je glasom čovjeka koji poštuje svaki trenutak svačijeg života
kao potvrdu smisla postojanja, nježnosti, neiskazivog. Nanuk. Nanuk je moj pas. Ne znam mu bivše ime ni čiji je bio. Nevoljeno njegovo lijepo lice izbačeno na ulicu, s radošću me svako jutro budi, nagovješta sretan dan. Nanuk je moj pas. I moj i pas. Tako su tople riječi da zajedno griju poput peći u šumi zimskoj. Kad god otvorim oči, Nanuk me gleda i ne znam čuva li moj san ili se plaši da ću ga ako usne i ja ostaviti. Iz noći u dan, iz dana u noći ja ću mu govoriti: Nanuk je moj pas, sve dok mi ne povjeruje i ne sklopi oči. Glas. Kada ne bih u njegovom smjeru, Nanuk se uvrijedi i legne. Uzalud ga tako velikog psa uzicom vučem, nagovaram, iza uha češem. Po uglovima, pločnicima, travnjacima on leži sve dok ga ne mine. A ja u strahu da ću ga izgubiti ako ga pustim i odem, kraj njega stojim, pušim, gledam uokolo. Doći ću na loš glas. Opomena za laku noć. Gasi se dan. Snijeg ledenoj noći otvara vrata. A jesi li psu, čuvaru dvorišnome tvog toplog sna, napravio zaklon i prostirku? Hoćeš li pticama promrzlome cvijeću neba namrviti kruha pod nadstrešnicu? Da li si mačku, tvojemu gladnome prijatelju, na tavan odnio večeru? I jesi li im svima za svoju ljubav, bivšu i sadašnju nježnu riječ zahvalnicu za laku noć uputio? Gasi se dan. Snijeg ledenoj noći otvara vrata. Očovječenje. Prolazim ulicom s napuštenim, prigrljenim psom. Prolaznici ga pogledavaju, govore mu: kako si zgodan, baš si lijep pas. Sve manje šećem, a više uzlijećem, ponosna, kao da sam ga rodila. Mica zavodnica. Toliko sam divna da sliku svoju u zrcalu moram poljubiti. Još malo sjenila zlatnog nad očima i sjajila po rumenoj njušci, pa ću krasotom i sunce i mjesec i sve zvijezde zaluditi. Nitko kao mačka. Pas će ti liznuti ruku, čuvati kuću i poput konja bit će ti vjeran i koristan drug. Kunić će dražesni nespretno k tebi doskakati. Ptica će ti i zapjevati i poljupčić dati. Ali nitko kao mačka neće znati s toliko duboke nježnosti u tvoje krilo doći i presti niti sreće i ljubavi dugo u noći. Najljepša, srebrno bijela, kao kaplja rose, kao labud umorni spava u travi, grleći repom peteljku rascvalog maslačka. Osamljeni lovac, samosvojna mačka. I nema plesačice koja bi ljupkost te poze ponovila, ni mjesečine koja bi nalik na njezino krzno bila. Mrav, leptir i nebo gledaju je šutke i netko šapnu zadivljeno: Bogu, kad je svijetu ljepotu dijelio, najviše je iz vreće za mačke zagrbio. Mačkino blago. I ono žuto i crno i bijelo klupko svile, sve su to tvoja djeca. Sve si ih sama rodila i umila. Svih 8 k meni na ogled donijela. I sada predeš na boku zavaljena, a svaki potočić mliječni u jedna ustašca teče.
Hvala ti što si mi divnu tajnu povjerila. No, oprezna budi u sreći. Za tvoje blago nitko ne smije znati do mene i tebe. Blažena Mačija mati. Mojemu žutom mačku. Na more u kosi školjke kovrča. Na nježnost napasničku i zrelu sreću sa cvrčcima u hladu poslje podne. Ne znaš na koga i na što sve me sjećaš. Ali razumiješ, po onoj zelenoj iz lijevog i žutoj zračici iz desnog oka. Vidim, dok predan, razvučen, pobjednički u mojem krilu predeš, bjelobrka narančice moja. Uz rođenje Mačića. Otkad sam u mraku strepila svu noć, dok ste u mojoj postelji rađani, poput 5 čistih, zgusnutih ljepota, divotica, pahulja crnih. Stalno mislim kako ćete, s kakvim to zapravo ljudima, koliko proživjeti kada spodjelim. Hoćete li znati da sam uz svaku vašu šapu komadić srca privezala? I hoće li vam jednom biti svejedno tko vas voli i ne zaboravlja, gledajući potajno fotografiju u novčaniku? Savjet Mačiću. Pogledaj koliko je proljeće. Ne smiješi se. Sklanjaj mu se s puta. Pretvorit ćete u jaglace. Bubamarom izljubiti. Zaliti kanticom sunca, pa poslati voluharicu da te proguta. Nestalo je mački. Kakvoga smisla ima bez tebe vesele na ogradi ili u dvorištu s mačićima moj dolazak na posao? Ova ulica i grad. Vilo, snježnice, radosti jutarnja. Ubijenoj mački. Iz Egipta, Sirije, Kine, odakle je donijela ovu otmjenu, mrtvu ljepotu, koju rasipa slijepim prolaznicima, zaustavljenu pokraj ceste u balkanskom smeću. Osmrtnica bijelo-crnoj. Na oblaku bijelom, kad po neku crnu ugledam mrlju, znam, to me ti pregažena odozgo gledaš zabrinuta. Miruj. Svih tvojih 6, tvojih bijelih iz dvorišta, ja sam ti zbrinula. Kod mene rastu. Zovu te noću rasplakani. Trudim se koliko je u ljudskoj moći. Preživjet će tvoje male, lijepe slike. U miru počivaj. San o crnoj radosti. Izbjegavam dvorišta, tvoju ulicu i ljude, otkako te nema, šapo moja crna. A ti mi opet, mašući repom, dolaziš u san. Kao mala sunca tvoje žute oči vode me do lokve krvi u kojoj si tiho cvileći skončao otrovan. I ondje, radosna, nalazim ruku koja te ubila. Post mortem nihil est. Mili mojemu žutome mačku. Tražim te noću po jastucima u dnu postelje, na izglečanom rublju. Danju još pripazim na sebe, odgurnem pomisao kako te zauvijek nema. I plačem za tobom noću, usamljenija no ikad. Jer nikoga do tebe na mom uzgavlju niti će biti, niti je bilo tko bi me tješio šutke ližući, kako su istjecale jednu po jednu moju suzu. Čime da ti tvoju ljubav sad u smrti vratim? Koliko tvojih poljubaca čelom u moje čelo, toliko žutih cvjetova, toliko bijelih oblutaka na tvome grobu.
Kako kad se tvoja glava ne raduje više mojoj ruci? Ogrebotine na dlanu, kazne što ti nisam dopuštala brže umrijeti, uskoro će srasti. Poneka bijela i žuta dlaka s odjeće vremenom će pasti. Otisci tvojih mokrih šapa spoda će se oprati. Što će mi od tebe preostati? Leopard. Oduvijek svijetu ponestane daha kad skoči, trči i lovi svoj plijen, a predahne dok spava, ljupko zavaljen. On je božanski savršen spoj ljepote i snage i svoje vrste bard. Baš svaka mačka upotaje i sanja da je leopard. Sjesta. Osluškujem. Moje se mace sunčaju predući u prozoru. Golubovi na krovu guču i štropoću. Pas pokraj postelje uzdiše u snu. Prolazi život. Dvorišna skica. Vukući noge u crnim pustenim papučama, nalik na one za ukop. Starica izlazi u dvorište s tanjurićem hrane i s dijelicom vode za mačke. Ljeto je. Svi sinovi, kćeri i unuci koje je othranila, odavno su je napustili. Pasja noć. Pas u susjedstvu laje dugo u noć. Doima se kao da čuva kuću, a zapravo pokušava otjerati sjećanje na ruku koja ga je napustila. Koliko utjehe u tome što smo isti. Mulj iskustva. Izgubljeni pas leži jadno na tramvajskoj stanici, prljav, na nesreću i ružan. Nitko te, draga psino, neće spasiti i povesti. A onoga u čijim si očima bio lijep, nijotkuda nema. In memoriam. Hašu ruskome hrtu Barzoju. Umro si baš kao što priliči jednom takvom psu. Ruski i brzo, od srca zasluživši raj pun kobasica. Za ono ljeto na moru ja ću te voljeti u svim životima žudeći jednom pasjem. Već ti opraštam sve mačke slomljenih šija, dlake na boci ulja za sunčanje i one u tanjuru. Samo mi spusti još jednom onako ljubavno na ručnik glavu da se čuje škljoc. Opet će mi trebati. Pjesma za šintere. Ne tucite ih. Oni su napuštena djeca, lutalice tužne, bez nade da će ih prigrliti itko osim jurećih kotača. Znaju oni što znači biti voljen od čovjeka i zato im udarci još bolnije na leđa padaju. Ne tucite. Vašoj su vrsti bili vjerni. Vašem se rodu radovali. Za nagradu sad su izgubljeni, otjerani, zaboravljeni i tko zna kako ubijani. Ne tucite ih. Pred smrt oni su žrtve. Ljubavni hir zlih, nečija napuštena djeca. Navijeke će vam njihove krvave duše nad grobovima zavijati. Kako sam mrtvo tele. Jedna daleka krava s najljepšim očima
Dobila je prvo dijete kojega odavno nema, pretvorenog u odreske i juhice. Od tada joj umjesto suza bolno navire mlijeko, a neka mrzovoljna električna muzilica obnavlja svako veče majčinu tugu za moj prokleti živi svakodnevni zajutrak. Nekrolog jednoj žabi. Ulovljena na udicu za pokus iz biologije. Utopljena živa u alkoholu s divnom kapljom krvi kao suzom na obrazu. Tako savršeno krastavo ružna da je bila lijepa u smrti, odjednom plavooka prigovara. Niste me upitali, a možda sam bila kraljevna. U emisiji Poezija na glas slušali ste ciklus pjesama o životinjama Ane Horvat s uvodnom bilješkom Maje Đerek-Lovreković. Čitale su Lela Margitić i Dubravka Miletić. Spikerica Margareta Pejar. Tonska realizacija Nedjeljka Lambaša Milanov. Urednik Danijel Dragojević.